Pa ne znam, ja sam dosta fascinirana, recimo, ljudskim odnosima. I lako se vežem za ljude i za stvari i za pojave. Lako se nekako navikavam. I onda kada se dogodi neki prekid ili neka promjena, to dosta teško proživljavam. Ali to nije ljubav, ono, to su to su samo lyrics. Ali ljubav je, ja vjerujem, nešto puno veće ili puno manje. Ono, ljubav je nešto što je spontano, što se događa i bez nekog mog uplitanja. Tako da ljubav je ono neki unutarnji smiješak koji na koji se uvijek mogu osloniti. I ono, ljubav je ljubaznost, ono, neka lijepa riječ od koja je upućena, na primjer, meni prema nekom strancu ili kad sam ono spontana na neočekivanom mjestu, ono, to je za mene taj neki osjećaj ljubavi koji me preplavi i koji ono mi kaže sve je okej, ono, ljubav. To je ono kad kažu samo ljubav. Ali zapravo šta je ta ljubav? Ono? Mislim da je to neki unutarnji osjećaj slobode i mira. Evo. Mislim da se čak u nekom jeziku ljubav i sloboda imaju istu riječ. To mi je ono vrlo zanimljivo. Da su te dvije riječi ono spojene. Jer je ono, kad je ljubav, onda je i sloboda.